Evo, možemo krenuti. Dakle, danas sam pripremio dvije prezentacije nove koje sam evo stavio, morao sam malo skratiti zato što je prima ova webinar sala samo 20 MB, a prezentacija je bila preko 100 MB. Ali evo, uspjeli smo. I onako slike možete vidjeti dosta na internetu i na Facebook grupi. A ovaj webinar će više služiti u buduće za informiranje za nove i o suradnike i o novim informacijama. Dakle, nešto ćemo reći što je Skyway. To je jedna potpuno nova generacija transporta, znači nije samo jedno vozilo za nekoliko osoba, nije samo jedan dio prometa kao kada se proizvodi automobil ili jedan vlak, jer je zato već izgrađena infrastruktura više stotina godina. Skyway je jedna posebna nova infrastruktura koja omogućuje da se od točke A do točke B dođe na najsigurniji do sada poznati način i jako brz, mogao bi se usuditi reći, na manje destinacije, recimo do 1000 km, čak i najbrži. Jer kada putujete avionom, uvijek se mora čekati na ukrcaj, pa ako se putuje dalje, ako ima više letova, onda uvijek moramo čekati još nekoliko sati nekad na aerodromu za sljedeći let, ako se ne ide direktno. Tko je osmislio Skyway? Pa gospodin Anatolij Eduardović Junicki. To je jedan dugogodišnji poznati inovator, ruski znanstvenik. On je izradio ovu HUR tehnologiju, već 38 godina radi na tome. Inače, vlasnik je više od 140 patenata, preko 200 znanstvenih radova, a po struci je diplomirani inženjer prometa i prijevoza. On je generalni direktor i glavni je projektant, znači prvi čovjek Skyway grupacije. Dobio je mnogo nagrada i diploma, investirao je svoj kapital preko 300 milijuna dolara u ovaj projekat, ali međutim to nije bilo dovoljno, tako da se odlučio i na dodatne investicije putem velikih i malih investitora, jer želi izgraditi jednu potpuno novu tehnologiju prijevoza koja je, evo mi smo sada već u 8. fazi od 15 i vjerujemo da će to brzo biti i pri kraju. Njega prati preko 100 inženjera, vrhunskih inženjera i još oko 80 zaposlenih u Minsku koji rade na ovim projektima. Dakle, to nije jedna šačica ljudi, to su stručnjaci iz više zemalja, iz čitavog svijeta, čak ima i iz Slovenije, ima i iz Mađarske tamo, ljudi koji su zaposleni stalno i koji rade na ovom projektu, a naravno kako projekt bude rastao, kako budu krenuli ti projekti u izgradnju, tako će se i ova grupa ljudi i nadalje proširivati. Ja sam imao prilike upoznati mnoge važne čelne ljude u Skywayu, prvo u Berlinu na sajmu Inotransa, gdje sam bio prisutan u 9. mjesecu i prije nekoliko tjedana sam u Rigi u Latviji također bio prisutan, gdje je bilo desetak važnih ključnih ljudi koji su nama držali predavanja i ovaj kongres. Zašto je Skyway potreban državama, zemljama? Zato što je samo u polovica sredstava potrebna za izgradnju u odnosu na klasičnu željeznicu, znači puno jeftinije. Isto tako upola jeftinije je održavanje i svaka investicija je puno brži povrat uloženog.
Ako je recimo, ne znam, u klasičnu željeznicu treba 20 godina, ovdje će biti povrat negdje oko 10 godina. Jel? 4 do 5 puta je brži prijevoz nego klasična željeznica. Sada se već u Sankt Petersburgu testiraju vlakovi brzine do 500 km, a u projektu je već do brzine 800 km, koji će za otprilike 3 godine isto krenuti u testiranje. Potpuno je neovisan o vremenu, znači može voziti u Sibiru, može se koristiti čitave godine u pustinji gdje je plus 40, nema nikakvih prepreka, uvale, kanjone, rijeka, brda, znači svugdje je prohodno. Potpuno se može pokretati sa obnovljivim izvorima energije. Evo baš sam ovih dana čitao, znači imamo dizelski pogon, imamo električni pogon, imamo na alkohol, na plin, na metan, znači više mogućnosti ima i prilagođavat će se po dostupnosti izvorima energije. Potpuno je ekološki, tihi, znači 60 do 65 decibela, a sigurniji prijevoz od bilo koje vrste prijevoza do sada. Ako pogledamo koliko ljudi umire godišnje u cestovnom prijevozu, pa u zračnom prijevozu, znači ovo je toliko sigurno da će ljudi sve više i više koristiti. U velikoj mjeri je osiguran od terorizma i od vandalizma, tako da i to je isto jedna velika sigurnost. Zahtjeva veoma malo prostora, ne oduzima poljoprivredne površine, praktički se samo stupci postave i već i na te stupce ide i dušine i prijevoz može krenuti. Siguran je za ljude, znači neće nikoga sudariti, niko se neće penjati na te stupce, ni životinje. Ti stupci su u gradskom prometu od 3,5 do 15 metara visoko, a u vangradsko može biti i do 50 metara visine. Znači, to je jedna nova industrija budućeg kopnenog prijevoza infrastrukture. Veoma su dugotrajni, pokazat ću vam slike iz šina, koji su jednostavni, pouzdani i rok trajnosti bi trebalo biti oko 100 godina. Kakvih vrsta prijevoza? Imamo gradski, teretni i za velike brzine. U gradskom prijevozu dvije osnovne namjene su unibus, koji služi kao zamjena za tramvaje, za metro, gradske autobuse. Jedno vozilo prima 14 putnika, a mogu se spojiti tako da se može povezati i više kapacitet, čak do 168 osoba, do 150 km na sat, tako da i to su za manje razdaljine, znači oko 200 km. Unibike je konstruiran za potrebe jedne ili dvije osobe, sa kojima će se ljudi, više će biti za razonodu, za razgledavanje, ali isto tako i za odlazak na posao. Zatim imamo teretni program ili Unicar. Tu je isto dobra brzina 120 km na sat, razdaljine do 10.000 km, a po projektom, dokumentaciji 200 milijuna tona godišnje se može na jednoj pruzi prevesti robe. I imamo treće koje nam je veoma interesantno za velike brzine, to su Unispeed, povezuju gradove, regije, države pa čak i kontinente. Brzina rekli smo do 500 km na sat, isto tako kapacitet do 500 osoba, a razdaljina do 10.000, odnosno nema ograničenja. Najveća razdaljina će biti ova iz Barcelone preko Minhena, Moskve i do Vladivostoka. Isto tako će se graditi jedna linija iz Londona, također preko Moskve i do Tokija.
tako da tu će ljudi sigurno jako brzo putovati, panoramski je krov i na taj način će biti jedno užitak putovanja. Evo ovako nam izgleda, znači na jednoj pruzi će moći prometovati i gore brzi vlakovi, a ispod ovi do 150 km na sat. Evo ovdje vidimo čak 5 komada spojena, znači 5 puta 14 osoba mogu se prevoziti sa tim vlakovima. Ovo je teretni promet koji je itekako interesantan danas, jer brodovi mogu prevoziti vrlo velike količine robe, ali brodovi ne mogu putovati kontinentom i tu se roba uglavnom prevozi kamionima koji je najskuplji promet i vlakovima koji su vrlo, vrlo spori. Potrebno je iz Njemačke do Crnog mora tjednima, čak i mjesec dana dok roba stigne. A ovi transportni sistemi su za različite namjene. Ovdje vidite kako se tovari u kutijama, na paletama, a isto tako i za sitni promet je znači dostupno. Ovo je slika jednoga unibajka koji je za više osoba. A unibajk, evo na ovoj slici, ovo mi je baš liči na promenadu u Osijeku i mogu zamisliti, evo tamo na drugoj obali, na sjevernoj obali Osijeka, evo kako ljudi koriste za razgledavanje. Isto će biti interesantno i turistima, a tako i za slobodno vrijeme. Evo mogu zamisliti jedan unibajk u Kopačkom ritu ili u nekim drugima, ne znam, Plitvička jezera, Nacionalni park Krka i tako dalje. To je vrlo jeftina izgradnja, sigurna i vrlo ugodna, znači što se tiče prijevoza. Malo još o tehničkim Evo, da li se sada čujemo? Da, izbacio me je ponovo server. Ja se nadam da me sada ponovo čujete. Da, ok, super.
Evo, ispričavam se, danas izgleda ima nekih tehničkih poteškoća. Evo ovako, što se tiče znači tehničkih stvari, Skyway, takozvana HUR željeznica, koja je ima niz prednosti u odnosu na ove dosadašnje na ovu dosadašnju tehnologiju. Prvo, u kopnenom prijevozu je vučna sila potrebna uglavnom 90% za otpor zraka i 10% za otpor kotrljanja. A pošto je posebna konstrukcija izgrađena zbog visine, znači pošto nije na tlu, nego na šinama, 3,5 do 15 metara, tako se smanjuje gubitak, znači za otpor zraka čak do 45%. Za pokretanje i za normalnu vožnju bi bili dostupni puno slabiji i manji elektromotori, ali opet će se ugrađivati i jači. Zatim, što se tiče tračnica, ako pogledamo ovu ilustraciju sa lijeve strane, ovo je klasična tračnica i dolazi do puno više habanja. Nije toliko precizno, zato ima onako i truckanja, pogotovo zimi kada su tračnice hladne. A kod ove nove HUR tehnologije je vrlo precizna tračnica i zato je i dugotrajnija. Ako pogledamo tračnice iznutra, onda možemo vidjeti da nije samo obično željezo, nego se nalazi, sastoji se od glave tračnice na kojem idu kotači, zatim ima jedan betonski sloj koji održava kao amortizira i ima čelične šipke, ja ne znam koliko 100-150 čeličnih šipki koji će biti za sigurnost, znači i za čvrstoću tih tračnica. Što se tiče kotača, isto potpuno inovacija, patentirano je isto kao i tračnica. Za ove gradske unibus i unibike će biti kotači koji imaju ovo sa strane da ne dođe do izlijetanja. Ovo je, taj kotač je bio predstavljen u Berlinu na sajmu. I jako je bio veliki interes jer do sada tako nešto nitko nije smislio. Onda imamo program Unitski linearni gradovi, zato je prvenstveno Dubaj veoma zainteresiran, odnosno Ujedinjeni Arapski Emirati, koji će graditi gradove na vodi i povezivati isto tako otoke i nepristupačna mjesta. To će biti jako interesantno jer i što se tiče i zbog brzine i zbog jednostavnosti znači prijevoza. Koje su potrebe u svijetu? Pa prvo imamo brzu prugu za Europsku uniju, to sam već spomenuo, od Londona do Tokija, pa Barcelona, Moskva, isto tako do Vladivostoka, znači povezano. Australija ima u planu, već su dosta projektne dokumentacije spremne, Melbourne, Sydney, Brisbane i oko Australije, znači da se poveže. Australija ima u prvom krugu, prvom programu 80 milijardi dolara projekt vrijedan koji treba realizirati. Rusija je posebno zainteresirana za teretni program, zato što je kod njih prosječna brzina teretnog prijevoza 6 km na sat, a imaju jako potrebe za time. Zatim je tu Bolivija koja je isto za teretni program. Vijetnam, Ujedinjeni Arapski Emirati sam spomenuo. Ovdje još nije prikazana Indija i Tanzanija koji su bili sada u Minsku, pregovarali su za nove projekte, tako da se nadamo da će biti itekako puno interesa za izgradnju.
Da bi Skyway ljudima prikazali na pravi vjerodostojan način, oni su odlučili izgraditi jedan ekotehno park u okolici Minska na 35 hektara i još produženo 15 km dalje za ovu brzu prugu. Ono što možemo danas primijetiti da je ova pruga za Unibike i Unibus spremna i već se vrše testiranja, tako da će krajem ovog mjeseca biti i otvoren i delegacije, političari, veliki investitori su pozvani, iz 10 zemalja su potvrdili već da će doći i isprobati provozati se na pravoj pruzi, u pravim vozilima i nakon toga se očekuje jedan veliki rast prodaje preostalih dionica, jer sada su prodali već negdje oko 60% i do 3. mjeseca bi trebao biti gotovi ovaj teretni program i ovaj za Unispeed, za najbržu prugu do 500 km na sat, da se i to može isprobati. Inače, taj vlak se već testira u Sankt Petersburgu, ali ovdje će biti prebačen, znači, za normalnu vožnju. Kada smo kod dionica, samo da kažem, danas sam dobio informaciju da po svim predviđanjima će negdje do svibnja biti dostupne ove dionice, ali u njima ćemo malo i kasnije, odnosno možemo odmah, evo samo da stavim ovu drugu prezentaciju. E, ovo je unutra. Evo ovako, nekoliko rečenica općenito o ovom holdingu i općenito ovoj korporaciji. Znači, matična firma je Global Transfer Investment i tu je oko 400 vrijednost, procijenjena vrijednost jedne neovisne engleske kuće, da je ovaj projekt vrijedi više od 400 milijardi američkih dolara. Znači, svi ovi projekti i sve te inovacije koje je gospodin Junicki pripremio. Ovdje možemo vidjeti ERRS Holding, koji je 15%-tni vlasnik, a oni su zaduženi za prodaju ovih dionica. Ima jedna brokerska kuća, takozvani SWIG. Oni će nakon nove godine prestati sa radom i ostaje Skyway Capital, koji će ostati i dalje. Znači, kad se prodaju ove dionice, nakon toga će biti ciljane dionice i to će samo Skyway Capital, znači mi, moći kupovati, i odnosno kupovat će moći svi, ali prodavati te dionice ćemo moći samo mi. Ovdje ima još veliki ulagači, oni sudjeluju sa 34%, a ovdje, ako niste uspjeli pročitati, ERS Holding sa 15%. Znači, ne ovisi Skyway o našim dionicama, što je meni bilo izuzetno važno, jer nije samo neka mala tvrtka koja skuplja novac od malih investitora pa obećaje neki posao. Znači, ovdje se radi o jednom ogromnom projektu, evo, kao što smo rekli, vrijednosti više od 400 milijardi dolara. Tu je još i Unitski Corporation, koji će uvijek biti 51% vlasnik GTI-a, znači na čelu sa Anatolijem Junitskijem. Inače, kada su predstavili program dionica, oni su izdali 60 milijardi dionica i podijelili su te u 15 raznih faza. Mi se sada nalazimo u 8. fazi od 15.
i prosječno svaka dva mjeseca će biti nova faza. U ovoj trenutnoj fazi, koja će biti još negdje oko mjesec dana, znači negdje sredina, možda kraj 12. mjeseca, mi možemo kupovati pakete dionice po sljedećim uvjetima. Ovo je jedan paket, takozvani Inotrans, koji košta 1000 dolara, plaća se jednokratno i dobije se 150 tisuća dionica. Ako taj paket kupimo drugi puta, znači u tom razdoblju dok je osma faza, dobijemo 200 tisuća dionica, ako ga kupimo treći puta, na treći put ćemo dobiti 250 tisuća dionica. Sljedeći paketi su ovaj veliki od 5000 dolara, dobije se 1.200.000 tisuća dionica i dobijete jedno drvo koje će se zasaditi sa natpisom sa vašim imenom u ekotehnoparku. Sljedeći je 10.000 dolara dionica, dobije se 2.650.000 tisuća dionica. Zatim imamo jedan od 25.000 dolara sa 6.875.000 dionica i najveći paket 50.000 dolara gdje se dobiva 14.500.000 dionica. Ovo su jednokratni paketi, možete vidjeti koji su diskonti, 290, 265, 240 itd. Inače, kad su izdali dionice 2014. godini, diskont je bio 1500, 1 dolar naprema 1500, jer firma je tako odlučila da će najveći diskont dati na početku, dok je sve bilo na papiru, dok je bilo u planovima, a kako se približava konačnom cilju, na taj način će se smanjivati diskont. Zadnje dionice koje će se prodati bit će 1:40 do 1:10. Znači zavisi od paketa koje budete tada kupovali. Imamo pakete koji služe za mjesečno otplatu. Tu imamo od 500 dolara mjesečno, 10 mjeseci, dobije se 1.150.000 dionica i tu je isto još interesantan diskont 230. Zatim 1.000 dolara mjesečno, 10 mjeseci, 2.550.000 dionica i imamo mjesečno 2.500 dolara, se dobija 6.625.000 dionica i ovo je najveći koji ima mogućnost 5000 dolara mjesečno, 14 miliona dionica će biti vlasnik. Zatim imamo ovako za ostatak ekipe, za narod, od 25 dolara mjesečno, 10 mjeseci, dobije se 22.500 dionica. Ako kupite dvije rate, znači platite dva put po 25 dolara u roku 24 sata, tada će vam biti na kraju kada otplatite sve rate pripisano još 5000 dionica, znači ukupno 27.500 dionica. Za senior paket gdje imate 50 dolara mjesečno, ali samo 8 mjeseci, dobivate 40, odnosno 48.000 ako isto platite dvije rate, sve jedno je koju, ali mi predlažemo prve dvije platiti tako da budete mirni i ako nešto promijene da kod vas ne mogu oduzeti, odnosno taj ekstra akcijski bonus. Imamo tu jedan 300 dolara mjesečno, ali samo dva mjeseca gdje se dobije 99.000 i imamo 100 dolara mjesečno, 190.000, ukupno 10 mjeseci. Zatim imamo jedan takozvani multiplier, ne znam ga ni izgovoriti, ovdje 100 dolara mjesečno plaćate i na kraju dobijete još 1%. Znači taj paket je 1000 dolara košta. Ovdje je važno reći da od ovih paketa imate pravo kupiti samo jedan.
Znači, ako ste kupili ovaj jedan paket, ne možete više ni jedan drugi. Znači, ako želite takav paket, dobro razmislite koji želite, jel, tako da ne možete kasnije uzimati još paket, znači jedna osoba može jedan takav paket uzeti. Imamo pakete koji su na raspolaganju za uplatu samo iz bonus računa. Kompanija Skyway Capital motivira sve investitore da pronađu još nove investitore i na taj način dobiju još ekstra bonuse. Znači, od zarade možete kupovati ove pakete. Znači, ako niste zaradili putem mreže, onda te pakete ne možete uzimati. Imamo još jednu tablicu. Svaki onaj koji se registrira u Skyway, znači registracija je potpuno besplatna, bit će mu otvoreno i dostupno da vidi sve te pakete. Ovdje možete uzimati pakete već od $15, dobiva se 450 dionica, a vrijednost, znači kada budu izlazili na burzu, će vrijediti $1 jedna dionica, ako to nisam rekao, to vrijedi za sve ove dionice. Zatim paketi su 15, 30, 60, 130 do $150,000, gdje se dobija 45 milijuna dionica. Znači, bilo kada, u bilo koje vrijeme, svi možete, znači, kupovati ove pakete. Načini plaćanja su mogući na više načina. Znači, imamo procesore OKPay, Perfect Money, Kiwi, neki ruski, Master i Visa kartica za Mađare, Češku, Slovačku, još neke zemlje, Baltičke zemlje vrijede. Za nas još nije implementirano. Imamo Exmo, Ecoin, Bitcoin treba ovih dana ponovo proraditi. Imali su raskid ugovora pa su sada napravili novi ugovor pod povoljnijim uvjetima. Tako da onaj koji je plaćao Bitcoinom će biti riješen ovih dana. Zatim WebMoney procesor i imamo platni procesori ADV Cash, Payer i Paxu. I naravno bankovna doznaka. Moj prijedlog je i prijedlog firme da se koristi najviše ovaj ADV Cash. Svaki od vas ako nema račun može besplatno otvoriti. U roku od 24 sata vam verificiraju račun i vi možete uplaćivati. Druga mogućnost je bankovna doznaka putem IBAN-a i Swifta, ali se plaća u Dubaji, tamo im je banka, pa je nešto skuplja, skuplji je ta doznaka, a ADV Cash se plaća u Češku banku i u roku 2, maksimum 3 dana vam je novac dostupan na ADV Cashu. Iz ADV Cash-a se besplatno prebaci u Skyway i svako onaj koji to još ne zna može dobiti upute od sponzora kako to uraditi. Svako ko otplati jedan paket dionica, da li u jednom ili na rate, dobije i certifikat koji može sebi odštampati i staviti u PDF ili ako želi može zatražiti i original, mora samo platiti troškove slanja. Evo ovako izgledaju, znači, ti certifikati. Evo ovo je bilo 20.10. već 26 milijarde dionica je bilo, znači, onda prodano. Sad mislim da je tu negdje oko 30-35 milijardi i kažem negdje do svibnja, do 5. mjeseca sljedeće godine sam dobio neslužbenu informaciju, očekuju da će se rasprodati. Najveća prodaja dionica se očekuje sada poslije Minska, kada ljudi budu vidjeli uživo i krenit će velika jedna reklama i tada će se veći dio dionica i prodati. Vrijeme radi za onoga tko radi najbolje stvari za dobrobit većine.
Evo, mi se sviđao taj sat, pa sam ga stavio ovdje. A još bih vam samo u sljedećih 5-6 minuta pokazao i marketing plan. Samo da vidim, mislim da nije na početku. Dakle, za sve vas koji želite nekome reći za ove dionice, možete to i osobno, možete ga pozvati na webinar. U četvrtak ćemo sada imati u 19 sati u Osijeku jedno predavanje. To će biti na Facebook stranici i mailom ćete dobiti svi. Dakle, ako ćete nekoga uključiti u Skyway, imate nekoliko poslovnih nivoa, znači svaki koji se učlani besplatno već je partner, pa ako uzme paket konzultant, lider, master ekspert i top ekspert, to su poslovni nivoi. Nije toliko sada bitno da ulazimo u najsitnije detalje, međutim kao partner, dok niste još ni investirali novac, vam firma nudi mogućnost za zarade ako ćete preporučiti nekome ove dionice. U prvoj liniji kome ste preporučili dobit ćete 15%. Znači, ako vam je neki ušao i kupio paket od 1000 dolara, vama je u roku nekoliko minuta novac sjeo u bonus money account. 150 dolara vam je na raspolaganju, pa možete čak i sa tim novcem kupiti sebi pakete. Ako su vaši prijatelji koje ste vi učlanili, nekoga našli, učlanili ih, na drugu liniju imate 4%, na treću 2% i na četvrtu liniju 1%. Marketing plan ide dalje. Ako vi investirate za 100 dolara, imate dvije osobe koje su investirale za 100 dolara. U prvoj liniji imate 15%, u drugoj je sada već 5, trećoj 3, četvrtoj 2 i u petoj liniji dobijate 1%. Napominjem, nema obračuna tjednih, mjesečnih, instant je isplata, znači vidljivo je na vašem računu u roku od nekoliko minuta. Zatim, ako gradite i dalje mrežu, pronašli ste tri osobe koje su uplatile po 200 dolara, vi tada postajete treći level lider. Imate 15% na prvu liniju, 7 na drugu, 5, 3, 2 i 1%. Osim lidera, ovdje to još nije ispravljeno, ovo je stari marketing, vi dobivate, osim ovih 15%, dobivate još 15% na bonus share account, gdje skupljate novce i onda možete kupovati od toga dionice. Znači, taj ekstra bonus ne možete izvaditi van sebi na banku ili na karticu, možete samo kupiti dionice, što isto nije loše. Jel? Taj novac u bonus share accountu možete skupljati i pred promjenu sljedećeg diskonta kupiti, znači, maksimalno najveći paket koji možete da dobijete veći diskont. Tako svi rade. Zatim sljedeći nivo je master. Ako imate tri lidera, imate osobnu investiciju od 1000 dolara, dobijate 15, 7, 5, 4, 3, 1 i onda od 7. do 9. razine još 0,5%. Za svaki bonus koji vam se ostvari u grupi dobijete jedan email i to isto u roku od nekoliko minuta i SMS poruku da znate od koga i koliko ste novaca primili. Imamo ekspert, vlastite investicije 5000 dolara, tri mastera treba imati, čak ne mora jedan master ni biti direktno, može biti iz dubine. Tada već imate 16%, 7, 5, 4, 3, 1 i skroz do 20. dubine do 0,2% bonusa. Najveći nivo je top ekspert. Trebate imati tri eksperta, 10.000 vlastite investicije i kreće se prva linija 17%, 7, 5, 4, 3, 1, skroz do 24. dubine gdje imate 0,1%. Dakle, marketing plan je vrlo izdašan,
Sviđa mi se što je odmah novac na vašem računu. Ne morate čekati izvještaje, obračune. Novac vam je dostupan u roku od nekoliko minuta i možete si odmah poslati na vaš ADV cash. Tamo naručite sebi master karticu za 5 odnosno 15 dolara i možete već koristiti. Ili naravno kupiti sebi pakete dionica. Ekstra bonus dobivate na sve direktne linije i to na taj način ako imate u prvoj liniji da li je jedna osoba platila recimo 5 rata ili ste imali 5 direktnih ljudi koji su platili jednu ratu ili jedan paket, sve se računa. Čim imate 5 paketa kupljenih u direktnoj liniji dobivate još 1%. Znači osim onih 15 dobijete 1, ukupno 16%. Do 10. Kupovine u prvoj liniji imate 16, a od 10. do 20. 17%. Interesantno, kada postignete 10. onda ćete za sve ove ostale dobiti još 1%. Znači, fair su jako, za vaš ostvareni rad i trud uvijek će vas isplatiti koliko zaslužujete. Od 20. prodaje pa nadalje imate 18%. Za najveće nivoe, znači za top ekspert i ekspert, oni imaju 19, odnosno 20%. Evo, to je još jedna isto analiza. I to bi bilo za večeras sa moje strane. Sa moje strane i ja se nadam da sam dao osnovne informacije o ovom projektu i ovim dionicama. Za sve ostale upite možete se obratiti osobama koje su vas pozvale ili vašim sponzorima ako ste već u poslu, tako da dobijete znači potpuno sve informacije koje su vam potrebne za rad. Mi smo sada na našim prostorima nedavno započeli, prije neki 2 mjeseca, ali recimo Mađari, Česi, Latvijci, Slovaci, oni već imaju više tisuća investitora koji rade i veoma uspješno znači ovaj posao. Evo, ako neko još ima neko pitanje, slobodno mi napišite. Evo, u sljedećih 5-6 minuta. Ja ću malo pokazati neke slike. Evo, ovo sam ja bio u Berlinu na sajmu. Tu ste sliku već i vidjeli. Gospodin Junicki. Ima različitih izvedbi i kako se bude gradilo, tako će biti i sve više mogućnosti. Evo, ja vam se zahvaljujem. Webinar je snimljen, za nekoliko tjedana će biti dostupan na YouTube-u.